Prvi put od kako je izgrađena 1770. godine u Slovačkoj evangeličkoj crkvi u Staroj Pazovi za Uskrs nema vernika. Svi su u kućama. Tako i u porodici Đurčik u Staroj Pazovi. Igrala sam se sa sestrom i vozila sam roler. Gde si vozila? Ovdje, po dvorištu. Uskrs se provodi u užem krugu porodice sa decom, a večeras će izostati običaj polivača, gde momci obilaze kuće sa devojkama koje uz pesmu polivaju vodom, usput gosteći se jelom i pićem. Pošto imam dve ćerke koje su stasale za taj običaj, tako da ove godine nećemo da čekamo one poznate oblijevare. Nadam se da sljedeće godine neće biti isto, daj Bože. U crkvama danas nema vernika. Sveštenici vrše obrede nasamo. Među njima i župnik crkve u Novim Banovcima, koji je uputio uskršnju poruku vernicima. Mir vama u Gospodinu. On je pobjedio smrt i on nam donosi život. I mi ćemo i nastaviti živjeti posle svega u njemu, u zajedništu s njim i sa našim voljenim. Zaraza će ove godine sprečiti lep običaj nošenja jaja i kolača komšijama i prijateljima, koji će Uskrs proslaviti tek za 7 dana. I to isto tada vratiti. Mada, upućivanje lepih želja za praznik, međusobnu slogu i poštovanje, nijedna epidemija ne može osujetiti.